Tane Ikai, 116 godina i 175 dana, rođena 18. siječnja 1879. i preminula 12. srpnja 1995. Getruda Viver, 116 godina i 276 dana, rođena 4. srpnja 1898. i preminula 6. travnja 2015. Marija Kapovila, 116 godina i 347 dana, rođena 14. rujna 1889. i preminula 21. kolovoza 2006. Misao Okawa, 117 godina i 27 dana, rođena 5. ožujka 1898. i preminula 1. travnja 2015. Mary Meyer, 117 godina i 230 dana, rođena 29. kolovoza 1880. i preminula 16. travnja 1998. Lucy Hannah, 117 godina i 248 dana, rođena 16. srpnja 1875. i preminula 21. ožujka 1993. Sarah Knaus, 119 godina i 97 dana, rođena 24. rujna 1880. i umrla 30. prosinca 1999. Shigechio Izumi, 120 godina i 237 dana, rođen 29. lipnja 1865. i preminuo 21. veljače 1986. Žana Kalman, 122 godine i 164 dana, rođena 21. veljače 1876. i umrla 4. kolovoza 1997. godine. Narayan Kudari, 141 godina, rođen 1856. i preminuo 1998.